Maskinbal u šumi. Proljetna pjesma. Kraj rijeke tužan i sam. I divan dio svijeta. Ljudima neznan stan. Lepitira, ptice, cvijeta. Sama i tužna tu. U pustom kraju svijeta. Procvala višnja ljepša. Od sna i suncokreta, kreta. Tugu je višnja mala. Što nikog nema na svijetu. Da kaže kako je lijepa u njenom bijelom cvijetu. Nemirna noć i dan. Čeka na nježni glas Možda će doć sa zvijezdom. U kasni noćni čas. A možda će u zoru. Sa oblaka joj sići. Il će ga ptice donijeti. Kao u staroj priči. Umiru zvijezde zbog zore. Oblaci daleko brode. Ni malih ptica nema, je tugu je višnja kraj vode. Sa vijencem bijelim, ljepšim. Od sna i sunco kreta. Na nježnost čeka višnja. U pustom kraju svijeta. Putuje cvrčak sam. Putnik i svirač znan. Ugleda višnju bijelu. I stade začaran je. Prošao sam mnogo svijeta. I livada kraj rijeke, v. Ovako lijepe nisu ni breze niti smreke. Napuštam putovanje. U sjajnu sunčanu goru. Sviraću u višnji bijeloj. U veče i u zoru. Zasvira cvrčak nježnu. Pjesmu sa puno sklada. Od nje se prenuše ptice. Rijeka i trava mlada. Cvrčku se pjesmom svojom. Pridruži ptica neka. A šum svoj bučni smjeli. Uskladi s njima rijeka. Od sreće sve se prenu. U divnom kraju svijeta. A jedna zvijezda s neba. Poletje kao raketa. A višnja radosna, bijela. Obori glavu snenu. I jedan cvjetić baci. Crčku za uspomenu.